Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, v Krapini je održan osnovno-teniski turnir pod nazivom Memorial Ivan Švaljek. Isto tak, bili smo i na aktualnom satu sjednice Županijske skupštine, pa čujte kaj se tam pripovjedalo. Budite s nami, lučite nas. Stolnoteniski klub Zagorec Krapina već niz godina održava jedan stolnoteniski turnir, zapravo je li samo jedan? Ovo je jedan od dva. Znači, jednog imamo u devetom mjesecu koji je naš lokalni, kao to nije lokalni, mislim, koji nije u organizaciji sa HSTS-om. Znači, a ovo je službeni, ovo je HSTS-ov turnir na kojem dolazi cijela Hrvatska, koji se bode za rang listu Hrvatske, tako da je to jedan od jačih turnira. Ove godine je 10. jubilarni memorial Ivice Švaljeka Krapina 2020. godine. Pod tim nazivom je, pripremili smo pokale, odaziv djece dosta veliki, s kojim smo čak i zadovoljni. Ove godine smo imali prvi put i nagradu za najmlađi natjecatelja i natjecateljku najmlađu, tako da jedne knjige, fonografije zagorskog sporta gospodina Piljaka, tako da bi nam to djeci dali da vide kako se počeo razvijati sport uopće u našem Zagorju, svi sportovi, da su ipak svi ti manji više počeli od malih nogu kao mala djeca. Stolni tenis je zapravo jedan, možemo reći, od popularnih sportova. Pa je. Sad je postaje sve popularni sport. Svi smo dovoljni malo veću medijsku gledanost. Mediji nas malo više su popratili. Znači, jako je sad to 8% popularan sport. Tako da, pogotovo u Hrvatskom Zagorju, koji je godinama je bio dosta zapostavljen, koji su jako malo zadnjih 10 godina i nešto, to se strahovito razvijelo. Tako da imamo naši igrači, velim, od početnika pa sve do reprezentacije Hrvatske. Imamo igrača iz našeg tu okruženja, ne? Da, Zagorja. Pa da, u biti i od nekad su ljudi koji su potjecali iz Zagorja su bili svjetski prvaci. Šurbek je bilo tam pregrač, ali opet Zagorac tu iz našeg kraja, tako da stvarno, kao što ste rekli, imamo i čak i svjetskog prvaka tu naših Zagorca, a sad i ove naše mlade kategorije koje stasaju, nadam se da će možda neko od njih dogurati jer ima kvalitete u njima, da se dogura do visoko. Sam stolnoteniski klub Zagorec Krapina, koliko broj članova, kakve rezultate postiže? Ovog trenutka, znači to je oscilira stalno, uvijek neko dolazi, neko odlazi, znači tu se krećemo oko 30, između 30 i 35 natjecatelja, članova kluba koji se natječu u dvije županijske lige, znači prvoj i drugoj županijskoj ligi, dvije ekipe se natječu u drugoj hrvatskoj ligi i posjećujemo sve turnire koji se organiziraju dijelom Hrvatske, tako da ta naša djeca ne igra samo među sobom, nego da skuplje iskustva po svim jačim turnirima. I znači i bodu, koji se isto i bodu za rang listu, tako je naša mala Sara, koja je 12-godišnjakinja, ona je pa prvak srednje Hrvatske naše regije, srednje Hrvatske, što je nama posebno zadovoljstvo. A i Zabočana imamo koji sad, da malo se vrnem na malo šire na Županiju, i Zabočani su jako visoko plasirani i kvalitetni igrač od kadetskog prvaka Hrvatske, od momčadskog prvaka Hrvatske, tako da, velim, stvarno stolni tenis ovih zadnjih niz godina u Krapini i u Krapinskoj Zagorskoj Županiji jako napredovali, jako se razvija. I mislim da prema uzrastu djece koje se natječu, koje pohađaju stolnoteniske škole, ne bi trebalo biti problema i straha da bi mogao to odumrijeti, nego se nama bude sve više i više stolnotenis napredovali i sve više bude uzdizala Hrvatsko Zagorje. Možda zapravo još nekoliko riječi da se veli o čovjeku čije ime nosi ovaj memorial. Pa, gospodin Ivica Švaljek, on je bio jedan od prvih koji je stolnotenisača u Krapini, koji je igrao u jednom dvorištu, koji je poslije stasao, koji se dobro igrao. Bio je prvi predsjednik registracije kluba koji je bio registriran, bio je on predsjednik toga kluba i dugi niz godina je vodio taj klub. Međutim, prerana smrt ga je odvojila od stolnog tenisa, tako da smo onda to po njemu nazvali taj njegov memorial, jer on je zaslužan da se stolni tenis u Krapini koliko toliko razvija i napredovao. I možda još par riječi o pravilima za one koji baš ne prate stolni tenis onak često. Znamo da je nekad se igralo do 21. Da, sad su se pravila promijenjali, ovdje se nešto mijenja, dograđuje, znači do sad se ne igra više do 21, igra se do 11 poena, znači svaki igrač imao prije 5 sat, ima samo dvije serve, i igra se na 3 dobivena seta, znači tako da to je to, igra se, turnirima se igraju skupine po 4 igrača, prva da igrači skupine koja su prva dva prelaze onda u osmine i tako dalje, u dalje natjecanja koja dolaze. Došlo je do nekih promjena u samim lopticama.
Pa da, lopće sad od loptice su sad malo ove lagane, sad su plastične, prije su bile celuloidne, znači one su 40 plus te veličine, prije su bile 308, sad su 40 i plus, tako da je to i sad su te malo laganije i sad se moramo tome privikavati na to malo drugačiji način igre, ali sve će to sve svladilo, nema tu nekih problema. To, sve ide naprijed, pa moraju u tom tenisu ići ovaj napredak se mora nekako osjetiti i vidjeti. Ne? U Krapini je održana sjednica Županijske skupštine koja je počela sa aktualnim satom na kojem je bilo postavljeno nekoliko pitanja. Jučer ili prekjučer imali smo intervenciju požara krovišta u Stubičkim Toplicama i smo dići Strmec. Međutim, oni se nisu mogli odazvati. I sada smo mi njima dali novo vozilo. Oni imaju vozilo u garaži, a oni nemaju s kim izaći van. I pitam župana zašto se uopće financira vatrogasna zajednica županije kad ne možemo utjecati na struku. Kad treba donijeti odluku kud idu vozila, onda se netko drugi usudi umiješati u to, a da nema hrabrosti reći ja sam taj. Na temelju demografskih analiza u Republici Hrvatskoj i migracijskih kretanja, briga za osobe treće životne dobi, za moj pojam i mojih nekakvih kolega koji su istih godina koji ja, nije zadovoljavajuća. Moje pitanje glasi, zašto na području Krapinsko-zagorske županije nema ni jedan državni dom, a niti županijski zov za starije i nemoćne? Gospodine župane, da li planirate poduzeti neke mjere da se ova situacija popravi? A mi imamo određeni domove, ali koji su specijalizirane za osobe sa nekim posebnim potrebama na području Krapinsko-zagorske županije. Vi znate da je županija već prije nekoliko godina išla sa prodajem objekta stare bolnice u Zaboku sa ciljem da se otvori jedan takav dom za starije i nemoćne osobe u Zaboku. 10.12. smo donijeli proračun Krapinsko-zagorske županije u kojem je donešeno da ćemo dati neke sredstva udrugama s područja Krapinsko-zagorske županije. Prošlo su 2,5 mjeseca, ljudi nisu niti pozvani da potpišu ugovore. Znači, na našem području djeluje puno udruga kojima taj novac od vitalnog značenja. Kogod vodi sportsku udrugu, počele su sezone, počele su pripreme, ljudi grcaju dugovima, sve rade na neki dug, na neke osobna načela, neke osobne zadužnice. Kad će taj novac biti isplaćen? Natječaj i većina su raspisani. Vi znate da postoji rok koji je potrebno da se natječaj raspiše, odnosno da natječaj bude vani. Kad natječaj završi, onda prije toga nakon toga treba napraviti administrativnu provjeru samih projekata, pa nakon toga ih treba ocijeniti i nakon toga naravno treba i doći do toga da se podijele sredstva. Pogledajte analizu, garantiram ovdje da smo među prve tri županije u Hrvatskoj koji su uopće potpisali sporazum, a ove godine smo čak brži nego što smo bili prošle godine, upravo iz tog razloga što znamo da udruge imaju sezonu praktički skroz, svih 12 mjeseci u godini i da najteže je zapravo poslovanje u prva dva mjeseca. Vjerujte mi da se ljudi ne odlučuju tražiti smještaj u domu za skrb o starim i nemoćnim zato da bi se riješili svog člana obitelji, nego to rade u krajnjoj nuždi jer su prisiljeni ostati na tržištu rada i zapravo su prisiljeni osigurati skrb za svojeg, da li roditelja, baku ili djeda negdje u nekoj adekvatnoj ustanovi, dostojanstveno, primjereno godinama i osobi koju zaista vole i brinu o njoj. Mi smo sada u međuvremenu dobili od troje pružitelja usluga, smo dobili zahtjev za povećanje kapaciteta, ali ono što je u razgovoru sa ministricom na neki način se definiralo, da će se morati obnavljati dozvole. Jer vi ste dobili dozvolu i ona je zapravo bila trajna. Mi kad smo dali minimalne uvjete, vi ste išli u ministarstvo demografije, tamo ste se upisali u upisnik pružitelja usluga i od tog trenutka vas je zapravo preuzimalo ministarstvo i inspekcija za kontrolu vašeg rada. Jedino ako bi tražili povećanje kapaciteta, onda ste se ponovno obraćali županiji. Sada to neće biti
više slučaj, to je s jedne strane, a s druge strane svi oni koji sudjeluju u sustavu, a nemaju danas nikakve nadležnosti za to, a to su i jedinice lokalne samouprave, i hitna, i patronažne sestre, i doktori, svi zajedno ćemo se morati zapravo uključiti da u tom sustavu napravimo reda. Župan kao odgovorna osoba jako dobro zna da je suodgovoran, kao što je svako ko vodi općinu, grad, županiju, bilo koju instituciju, pa tako i ja u Hrvatskoj obrtničkoj komori. I dom nije pušten u rad, znači građani se snalaze kako mogu. I većinom nelegalno, jer dom za starije i nemoćne u Zaboku nije završen. Nije pušten u rad. A onda se dogodila tragedija, 11. siječanj, požar u Andraševcu, smrtno stradalo 6 osoba, a župan odbija svaku odgovornost vezanu uz tu tragediju. Što ja u stvari i razumijem, ali ipak. Spavate li mirno, gospodine župane, kao odgovorna osoba, nakon spoznaje da imate političku i materijalnu, ne materijalnu, nego moralnu suodgovornost za smrt 6 ljudi, jer dom za starije nemoćne u Zaboku nije pušten u rad? Ima nešto što se zove osobna higijena. A to ili imaš, ili nemaš. To ne možete naučiti. Osobna higijena. Kad bi Krapinsko-zagorska županija imala ni mrvicu odgovornosti zakonske koja je vezana za dom Andraševac, u onom trenutku kad sam dobio poziv od 112 vatrogasca da se dogodila nesreća, pa kad sam oblačio se da ima smrtno stradalih, pa nakon toga kad sam bio u autu da ima 6 mrtvih osoba, nazvao sam svoju pročelnicu Martinu i rekao sam, provjeri koje su naše ovlasti oko toga. Sve zakone da i jedna odgovornost, ali i jedna u zakonu, stoji da smo mi trebali kontrolirati dom, ja bih podnio ostavku iste sekunde. I vi znate da županija nema, u ni jednom dijelu nemamo inspekcijske ovlasti. Interesantno isto tako da uvaženi gradonačelnik grada Oroslavlja, koji je bio u tom domu za razliku od mene, njegovu odgovornost ne poteže nijedno. A hoćete da nešto kažem, nema čovjek odgovornosti. Jer nije u nadležnosti gradonačelnika. Nije mogao znati da žena radi neprijavljena. I što više, otišao je kao svaki pravi gradonačelnik u taj dom za stare i nemoćne i posjetio je te ljude i družio se s njima. Građani Svetog križa Začetja, ali i ostalih mjesta s koje prolazi autocesta Zagreb-Macelj, imaju problema sa bukom, pa se postavlja pitanje kako je situacija s bukobranima. Postojale su ranije neke inicijative prema tome, ako u zadnje vrijeme nije inicijativa išla i prijedlog, predlažem ponovno pošalje. Dogovoreno je da nakon 16.3. će ministar službeno posjetiti Krapinsko-zagorsku županiju, gdje ćemo proći sve točke dnevnog reda, a kao što znate, bilo ih jedno 12-ak, 13-ak, ne znam sad točno na pamet, koje su bile baš vezane za promet, pa da onda vidimo kakva je zapravo dinamika oko provedbe ovih zaključaka koje je vlada donijela na svojoj sjednici. Zutra jutro bude malo bolje zima, moglo bi biti čak i minus 4 stupnja Celzija. Po danu bi temperatura došla negdje do 10, a negdje oko pol dana bi se moglo početi oblačiti. Jutro bude sunčano. S oblakima bi došli dosta jaki južni vjetar. Dragi moji, lijepo prosim kad bi pošiljali obavijesti o događanjima te organizirate, jer će za događanje ne znamo, budite sigurni da na njega nemo niti došli. A će nam pošljete poziv, morate se i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Zutra se vidimo u 7:30 ure, jer je subota. I lučite nas. U očima